Dobar večer svima i dobrodošli na još jedan webinar Udruge Suradnici u učenju posvećen temi umjetne inteligencije. Večeras smo vaše voditeljice Nikolina Marinić i ja, Lidija Kralj, a bavimo se etičkim izazovima umjetne inteligencije. Nikolina, izvoliš. Hvala Lidija, dobro večer i od mene i evo zamolila bih vas na početku ovog našeg današnjeg webinara, ako ste pri mobitelu da skenirate QR kod i ispunite menti na pitanje koji su najvažniji, odnosno glavni etički ili zakonski problemi u primjeni umjetne inteligencije u obrazovanju. Ako vam je bliže računalo, ja ću podijeliti s vama poveznicu, pa možete pristupiti na računalu. Evo nekoliko trenutaka. Prema vašem mišljenju, dakle, koji su glavni etički ili zakonski problemi u primjeni umjetne inteligencije u obrazovanju? Uz pomoć ovog pitanja ući ćemo u temu u kojom se danas bavimo. Evo, ja ću lagano već podijeliti u nadi da su neki od vas već pristupili Mentiju. Evo imamo već neke odgovore. Dobro. Evo, za sve vas koji se uključujete, upravo smo u uvodnom dijelu webinara, pa vas molim da pristupite uz pomoć poveznice u našem čavrljanju na menti i odgovorite na ovo pitanje. Koji su najveći etički ili zakonski problemi u primjeni umjetne inteligencije? S obzirom da se radi o word cloudu, vidim da je tu najistaknutiji odgovor autorska prava. Imamo krađu identiteta, deepfake, pristranost, privatnost. Neki od vas spominju i neizvjesnost. Lidija, bi li željela možda prokomentirati zajedno sa mnom ove komentare koje smo... Ne, sve je u redu. Pojmove? Sve je u redu. Dobro. Ok. Ja zaključujem na temelju pojmova koje ste upisali da ste zaista upoznati sa našom, između ostalog, i s pojmovima koji su vezani sa problemima u primjeni umjetne inteligencije, ali da ste možda i zavirili u naš priručnik Umjetna inteligencija u obrazovanju. Ako niste, evo ja vas molim da mu pristupite, na poveznici se nalazi također u chatu, jer ćemo se u sljedećih nekoliko slajdova baviti upravo ovim pitanjima. Evo ja ću sad zaustaviti menti. Zahvaljujem vam svima što ste sudjelovali u ovom kratkom upitniku i nastavit ćemo dalje. Prvi dio našeg webinara zapravo odlazi na nekoliko primjera etičkih izazova i radit ćemo na sljedeći način. Predstavit ću vam neke situacije, odnosno studije slučaja koje su moguće da se dogode u našim učionicama i u našim školama. Ako već nisu, vrlo je vjerojatno da bi se mogle dogoditi u smislu situacije. Nakon toga ću vas zamoliti da povežete određenu situaciju s pojmom koji je naveden gore. Dakle, radi se uvijek o istim pojmovima, to su pristranost, zaštita podataka, podatkofikacija, predviđanja, personalizacija i prilagođavanje, halucinacije, umjetno stvorene lažne slike i videozapisi. Vidjet ćete u priručniku Umjetna inteligencija u obrazovanju da se zapravo radi o izazovima koji su navedeni baš tamo. Ja ću vam u sljedećih nekoliko slajdova pročitati situacije i zamolit ću vas da u chat napišete
Što mislite o kakvom se pojmu radi da povežete zapravo situaciju s pojmom? Dakle, prva je situacija. Nastavnik engleskog jezika koristio je alat umjetne inteligencije za ispravljanje učeničkih eseja kako bi ubrzao proces vrednovanja. Međutim, nenamjerno je u sustav unio i učeničke osobne podatke bez prethodne provjere o sukladnosti s pravilima zaštite podataka, stoga postoji mogućnost da se ti podaci koriste u druge svrhe koje izvan njegove kontrole. Dakle, moje pitanje je što mislite o kojem se pojmu, odnosno o kojem se etičkom izazovu ovdje radi? Odlično. Evo, kolegice Vlatka, kolegice Gordana, zahvaljujem. Dakle, pozivam vas sve, kogod je u prilici od vas da sudjelujete. Zasigurno radi se dakako o zaštiti podataka. Stoga, ako i slučajno i pogrešite negdje, i svi smo u nastavi isto tako znamo da su i pogreške dio procesa. Prokomentirala bih ovu situaciju. Znači, ovaj slučaj ukazuje nam na potrebu da mi kao učitelji i nastavnici budemo svjesni zakonskih i etičkih izazova koji su vezani uz privatnost, te pri korištenju alata provjerimo uvjete korištenja i osiguramo privolu za obradu podataka. Evo, zahvaljujem vam svima. Druga je situacija, učenici završnih razreda zamolili su razrednicu za savjet u donošenju odluka o nastavku školovanja i rada nakon završene škole. Pokazala im je kako da se koriste alatom umjetne inteligencije u razgovoru o toj temi. Primijetili su da algoritam mladićima predlaže tehnička i rukovodeća radna mjesta, a djevojkama zanimanja vezana uz njegu i administraciju. Evo, pitanje je o kojem se pojmu radi. Pristranost. Hvala, kolega. Tu imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, već 6 pristranosti. I dakako, apsolutno, pristranost, odnosno na engleskom bias, pa evo da prokomentiram. Ona se temelji na podacima koje odražavaju rodne stereotipe u zapošljavanju i trebali bismo kritički procijeniti alate koje koristimo u ovakvoj situaciji, recimo uputiti učenike da pristranosti postoje, poticati ih da donose odluke na temelju svojih sposobnosti i interesa, a ne isključivo preporuka alata. Hvala. Sljedeća situacija, strukovna škola uvela je sustav umjetne inteligencije za praćenje uspjeha i vladanja učenika. Sustav analizira rezultate testova, ocjene i broj izostanaka. Na kraju prvog polugodišta sustav je predložio da se jedan učenik premjesti iz 4-godišnje u 3-godišnje zanimanje zbog slabijeg uspjeha. Razrednica se s tim nije složila jer smatra da analiza nije obuhvatila učenikovu motivaciju, obiteljske okolnosti i izvanškolske aktivnosti. Evo, molim vas da povežete ovu situaciju s pojmom. Znači, imali smo pristranost, odnosno bias, imali smo zaštitu podataka, još nam je 5 preostalo. Kristina. Dobro. Dobro, ja sam predvidjela da će biti možda malo dileme između podatkofikacije i predviđanja. Ovdje se apsolutno radi o podatkofikaciji, pa ću vam dati tumačenje, mada naravno i samo predviđanje umjetna inteligencija donosi na temelju nekih podataka. Ovaj slučaj ističe potrebu kritičkog promišljanja o tome što podaci zaista predstavljaju i kako njihova uporaba može utjecati na stvaranje zaključaka ili odluka u obrazovnom procesu. Mi smo itekako svjesni toga. Kompleksne se situacije mogu tako razumijevati pojednostavljeno, stoga je u donošenju odluka svakako potrebna prosudba stručnjaka, razrednika, pedagoga ili nekog drugog. Hvala. Sljedeća nam je situacija. Učenici na nastavi matematike koriste obrazovnu platformu umjetne inteligencije koja im prilagođava zadatke prema njihovom uspjehu. Jedan učenik na početku školske godine imao je poteškoće u rješavanju, pa je tijekom polugodišta za rješavanje dobivao isključivo jednostavne zadatke, što mu je onemogućilo da se suoči s izazovnim zadacima i razvija više kognitivne razine. Već evo, kolegica Ivana je već prepoznala. Dobro, super. Hvala vam. Tako je.
dakako, radi se o personalizaciji, prilagođavanju, možda prema brzini kojim ste odgovorili na ovo pitanje, možda čak mogu i pomisliti da su se neki od vas i susreli s time. Dakle, primjer nam govori kako bismo trebali biti kritični, prema tome, zapravo prema alatima i tim personaliziranim sustavima koji se temelje na umjetnoj inteligenciji. Naša je uloga da pomognemo učenicima, osiguramo da prevladavaju moguće početne poteškoće s usvajanjem sadržaja i damo im priliku da istraže složenije koncepte i sadržaje. Hvala vam. Sljedeći je, ostalo nam je još doista malo pojmova. Nastavnica matematike koristila je alat umjetne inteligencije za pomoć učenicima pri rješavanju zadataka, no kada je jedan učenik zatražio objašnjenje za složeniji zadatak, alat je dao netočan odgovor i tvrdio da je ispravno primijenjena metoda zapravo bila pogrešna. Iako je učenikov postupak rješavanja zadatka bio ispravan, alat je na temelju statistike i podataka koji ne obuhvaćaju specifične matematičke metode dao netočan odgovor i zbunio je učenika. Dobro. Halucinacije. Kolegica Jasinka, kolega Igor, Sanja. Dobro. Super. Tako je. Radi se odnosno o tome da umjetna inteligencija griješi, odnosno da halucinira. Jer ova situacija također ukazuje opet na potrebu za pažljivom provjerom činjenica koje je dala, posebno u područjima koje nisu dobro pokrivena podacima na kojima je sustav treniran. U nedostatku relevantnih podataka sustav može izmisliti odgovore i zato moramo dodatno provjeriti sve odgovore da bismo izbjegli nesporazume i pogrešne informacije. Hvala vam. Sljedeće je, srednja škola uvela je sustav umjetne inteligencije koji predviđa rizik od napuštanja škole na temelju izostanaka, završnih ocjena i socijalno-ekonomskog statusa obitelji. Sustav je jednu učenicu procijenio kao visoko rizičnu jer ima velik broj izostanaka i dolazi iz obitelji s nižim prihodima. Međutim, razrednica zna da učenici izostaje zbog sudjelovanja na sportskim natjecanjima i da joj njezina obitelj aktivno podržava u obrazovanju. Evo, molim vas da povežete situaciju s pojmom. Tako je, kolegice Dijana. Hvala. Predviđanja. Tako je. Loše predviđanje, slažem se, da. Dobro, hvala vam. Odnosno, primjer pokazuje kako prediktivni sustavi mogu dovesti do pogrešnih zaključaka kada se oslanjaju na površne obrasce. U donošenju odluka svakako je potrebno uključiti ljudsku komponentu, baš kao i u onom prethodnom primjeru. I imamo zadnju situaciju. Nastavnik povijesti postao je žrtva manipulacije. Njegov je video zapis kojega je pripremio za svoje učenike iskorišten za stvaranje lažnog i uvredljivog sadržaja pomoću alata umjetne inteligencije. Video zapis je izmijenjen i postavljen na društvene mreže uz tvrdnje koje nisu istinite, a sve je to izazvalo prijetnje i napade na njegov osobni i profesionalni ugled. Molim vas da povežete. Mislim da je to jasno, tako je, radi se umjetno stvorenim videozapisima, lažnim slikama. Nažalost, svjedoci smo tome u medijima i naši učenici su izloženi prilično takvim situacijama i definitivno primjer ukazuje na problem s kojim se svi suočavamo jer se umjetna inteligencija može koristiti za stvaranje lažnih sadržaja i koji narušavaju sigurnost i ugled pojedinca. Zato je potrebno učenicima ukazati na važnost zaštite identiteta i privatnosti i sigurnosti na internetu. Dragi kolege i kolegice, zahvaljujem vam na sudjelovanju. Ovo nije bio nimalo lak zadatak, a vi ste ga zaista izvrsno riješili. Hvala vam i predajem mikrofon Lidiji. Hvala Nikolina, ovo je bilo izvrsno i baš mi je drago da imamo ovako dobru publiku večeras koja dobro prepoznaje različite etičke izazove umjetne inteligencije, što znači da su o tome već promišljali u svojem svakodnevnom radu. A sad moj zadatak je malo kompliciraniji, zato što sve što vam je Nikolina lijepo predstavila kroz primjere, ja ću vam objasniti i pokazati što zapravo EU zakonodavstvo misli o tome i koja su naša prava
kako bismo zaštitili sebe, svoje podatke, svoj profesionalni i privatni život u kontekstu umjetne inteligencije. Dakle, kad govorimo o EU zakonodavstvu, glavni regulatorni akt koji imamo je akt o umjetnoj inteligenciji donesen prošle godine, koji između ostalog zabranjuje, odnosno proglašava kao nedopustivim neke primjene umjetne inteligencije. Ovdje su vam istaknute manipuliranje osobama, vrednovanje i klasifikacija ljudi na temelju njihovih ponašanja, socioekonomskog statusa, osobnih obilježja, zatim biometrijska identifikacija i kategorizacija i posebno, ističemo za obrazovne ustanove, izvođenje zaključaka o emocijama, dakle djece, učitelja na radnom mjestu, odnosno u obrazovnim ustanovama. Dakle, te prakse su zabranjene. A osim onih koji su nedopuštene, postoji i niz primjena sustava umjetne inteligencije koji su proglašeni kao visoko rizični, što znači da se prije njihove primjene treba napraviti temeljito analiziranje, procjena rizika, procjena benefita, vrednovanje takvih aplikacija i tek onda odlučivanje o njihovom korištenju u sustavu obrazovanja. Neka od ovih primjera ste zapravo vidjeli u Nikolininim opisima, dakle odlučivanje o pristupu ili upisu u sljedeću razinu obrazovanja, na primjer, je visokorizični sustav, zatim evaluaciju, dakle vrednovanje, posebice ako se upotrebljavaju za daljnje osposobljavanje, usmjeravanje učenika, zatim procjenu odgovarajuće razine obrazovanja, hoće li se moći upisati, hoće li moći pristupiti u neku od ustanova za obrazovanje i zatim sustavi koji prate i otkrivaju zabranjeno postupanje učenika su također proglašeni visokorizičnim, dakle svi oni proctoring servisi koji su dio različitih virtualnih online okruženja su također visokorizični sustavi umjetne inteligencije. Jedan koji se možda ne odnosi na obrazovanje, ne odnosi se na djecu, ali se može odnositi na vas. Dakle, ako se radi o filtriranju, analiziranju, vrednovanju prijava za posao, to je također visokorizični sustav i osim toga sustavi koji donose odluke za promaknuće, za otkazivanje ugovora o radu, sve oni se proglašavaju visokorizičnim i u tim slučajevima vi imate drugačije prava i možete tražiti zaštitu i naravno argumentirati protiv korištenja takvih sustava. Naravno, postoje različite primjene umjetne inteligencije koje možda nisu visokorizični sustavi, a ovdje sam izvukla nekoliko njih. Link vam je podijeljen u chatu, tako da ćete moći na miru pročitati ova sitnija slova koja su napisane. Dakle, ukratko, ako se radi o nekakvim uskim postupcima, ovdje je spomenuto računanje prosjeka, razvrstavanje datoteka, prepoznavanje identičnih kopija. Dakle, to ne mora biti visokorizični sustav i u tom slučaju se umjetna inteligencija može koristiti bez dodatnih ograničenja. A zatim, ako se umjetna inteligencija koristi nakon što smo mi kao ljudi napravili određeni posao, dakle, provjera pravopisa, stiliziranje, prevođenje, dakle, iste te stvari mogu se, za te postupke je u redu koristiti umjetnu inteligenciju. Pod C oni spominju uspoređivanje sa određenim rezultatima koje je napravio čovjek. Dakle, recimo usporedbu mojeg ocjenjivanja na nekom testu iz matematike sa standardnim rezultatima predviđenim. Dakle, te usporedbe je u redu da napravi sustav umjetne inteligencije. I onda se spominje još i prevođenje, povezivanje s izvorima podataka. Dakle, za svaki od tih primjena se mora posebno analizirati, pogledati i onda se u nekim slučajevima može zaključiti da to nisu visoko rizični sustavi. Sad, da bi se procijenio neki sustav umjetne inteligencije je li visoko rizično ili nije, predloženi su neki kriteriji vrednovanja. Ono što sam ja ovdje istaknula, moji komentari su žuto dodani na ove kriterije vrednovanja. Mi znamo da svi u obrazovanju vole kriterije vrednovanja. Pa moja sugestija je da ih upotrijebite
kad promišljate, kad odlučujete hoćete li primijeniti neku aplikaciju umjetne inteligencije u svojoj učionici, u svojoj školi. Dakle, ja bih rekla koja je namjena, je li taj sustav, ta aplikacija uopće namijenjena obrazovanju. Onda govore o količini podataka koja se obrađuje, upotrebljava. Dakle, koji podaci će se prikupljati, bilo od vas, bilo od učenika, što će se raditi sa tim podacima, na koji način sustav koristi te podatke. Zatim oni pod D spominju djeluje li sustav autonomno i ima li mogućnost intervencije sa strane čovjeka. Dakle, kad se radi recimo o situacijama vrednovanja, praćenja, vidjeli ste da je Nikolina o svim primjerima spominjala, ali razrednica zna ekonomsku situaciju obitelji, zna da je dijete aktivno u sportu. Dakle, sve su to informacije koje imamo mi, ali sustav umjetne inteligencije nema. Imamo li onda mi mogućnost, rekli bismo, ručnog podešavanja, intervencije u takav sustav kako bismo promijenili odluku u nekom tom sustavu. Zatim govore o tome je li taj sustav već prouzročio neku štetu za zdravlje i sigurnost, kako se onda prema toj šteti procjenjuju buduće upotrebe. Zatim se govori o tome imaju li korisnici, imaju li potencijalno štećene osobe mogućnost utjecanja na ishode i mogu li se izuzeti iz korištenja takvog sustava. Kad govorimo o obrazovanju, zapravo učenici nemaju te mogućnosti, zato što ako škola, ako učitelj, ako sustav, ministarstvo odluči koristiti neku od aplikacija, onda oni imaju zakonsku podlogu i učenici zapravo mogu argumentirati protiv odluke i trebaju imati tu mogućnost, ali zapravo nemaju mogućnost reći da oni ne žele i da se njihovi podaci koriste u nekom od takvih sustava. Također tu je naravno jasna neravnoteža moći, tako da učenici se mogu naći u nepovoljnom položaju. Zatim na koji način i postoji li uopće mogućnost da se ispravi, poništi neka od odluka sustava umjetne inteligencije, a mi znamo da različite odluke u obrazovanju zapravo imaju vrlo kritične posljedice i dalekosežne posljedice i ja u niti jednom slučaju ne bih takvu odluku prepustila nekom sustavu umjetne inteligencije. Zadnji redak na ovom slajdu govori o tome, ok, imamo li uopće koristi od takvog sustava, pomaže li on nama, odmaže li nam, imamo li možda boljih pedagoških pristupa, boljih alata s kojima možemo ostvariti odgojno-obrazovne ishode umjesto da koristimo neke od sustava umjetne inteligencije. Nadalje, ono što svako od nas treba znati, postoje prava koja su za nas zagarantirana aktom o umjetnoj inteligenciji. Dakle, kad god se koristi neki od sustava umjetne inteligencije, mi imamo pravo zatražiti jasna i smislena objašnjenja u ulozi tog sustava u postupku donošenja odluke. Jasna i smislena odnosi se na to da vam ne mogu dati nekakve tehničke brljotine, nekakve algoritme i reći da, evo tu vam je objašnjenje. Ne, jasno i smisleno, dakle, na razini korisnika tog sustava. Sad, osim zakonodavstva, Europska komisija aktivno radi i na promicanju razine osviještenosti svih nas u korištenju podataka i sustavu umjetne inteligencije u obrazovanju. Evo, ove etičke smjernice objavljene su prije 2 godine, nedavno je bilo točno 2 godine, i upravo je danas otvoren poziv za novu radnu skupinu u okviru European Digital Education Huba, pa ako vas zanima rad na tim smjernicama, posjetite Hub, pogledajte poziv za uključivanje, pa možda ćemo surađivati na sljedećoj verziji ovih etičkih smjernica. Naravno, mogu se pohvaliti da sam bila dio tima koji je pisao te smjernice. Sad, kad govorimo o ovim smjernicama, one promiču nekoliko ključnih zahtjeva, ljudsko djelovanje i nadzor, vidjeli ste da se spominje i u AI Actu, dakle, intervencija osobe, čovjeka u tim postupcima, transparentnost, dakle objašnjavanje, razumijevanje, na koji način programi umjetne inteligencije funkcioniraju, na koji način donose odluke, na koji način rade personalizaciju, na koji način rade predviđanja, na koji način predlažu sadržaje za učenike ukoliko koristimo neke od tih adaptivnih personaliziranih sustava. Zatim nediskriminacija, pravednost,
Ja obično spominjem da je hrvatski jezik mali jezik. Znači, svi sustavi umjetne inteligencije rađeni su u pravilu na engleskom jeziku, preko 98% njih. To više ste u manjoj jezičnoj skupini, na većoj šteti ste, zato što su sustavi rađeni sa podacima koji ne odgovaraju našim konkretnim, recimo, sustavima obrazovanja. Ovdje se spominje utjecaj naravno na okoliš, utjecaj na zaštitu privatnosti, pristup podacima i naravno govori se i o robustnosti sustava, odnosno koliko je on otporan na napade. Cyber security je velika stvar u zadnje vrijeme i sve češće se događaju napadi i na velike institucije, a kamoli onda ne bi se mogle dogoditi i na same škole. A tu je i naravno odgovornost koja je osoba koja je odgovorna ako se nešto loše desi sa sustavom umjetne inteligencije, ako sustav da lošu ocjenu, loše predviđanje. Mislim da ćete vrlo brzo zaključiti da ste vi ti koji ste odgovorni, jer na kraju se svede na to da osoba koja to koristi je ona koja odgovara i koja zapravo treba stajati uz odluku koju je računalo dalo, pa onda vjerujem da je bolje da imamo utjecaja na tu odluku nego da samo moramo reći žao mi je, ali računalo je tako odlučilo. U samom priručniku govori se kroz svih ovih aspekata, daju se neka pitanja, dakle, koje se možete nadovezati na one kriterije vrednovanja koje sam spominjala iz samog akta umjetne inteligencije. Dakle, kako je definirana uloga učitelja, nastavnika, jesmo li upoznati kako taj sustav funkcionira i odnosno kako utječe na našu profesionalnu didaktičku ulogu. Neću vam čitati sve, možete na miru pročitati, sadržaj je dostupan na hrvatskom jeziku, isto kao i sam akt o umjetnoj inteligenciji. Transparentnost spominjali nekoliko puta, dakle, jesu li jasni ti aspekti, kako ih možemo prevladati, jesu li usmjereni, jesu li povezani sa očekivanim ishodima učenja, koliko su pouzdana predviđanja i slično. Raznolikost, nediskriminacija, imaju li svi jednaka prava, mogućnosti pristupa takvom sustavu, je li korisničko sučelje osmišljeno na primjeren način u odnosu na dob učenika, na mogućnosti učenika ili možda za učenike sa različitim poteškoćama. Na koji način sustavi utječu na društvenu i emocionalnu dobrobit cijelog sustava obrazovanja, svih dionika sustava obrazovanja, a na koji način oni utječu na privatnost i upravljanje podacima, jesu li učenički podaci zaštićeni, postoji li mehanizam koji omogućuje prijavu problema, znači koristimo sustav, uočili smo greške, kome ih možemo prijaviti, hoće li sustav reagirati i ispraviti takve greške. I naravno, postoje li mogućnosti prilagodbe privatnosti podataka. Vrlo često smo suočeni sa vrlo velikim sustavima u kojima mi kao mali korisnici na kraju zapravo nemamo nikakve mogućnosti podešavanja i traženja da se prilagodi upravo našem konkretnom kontekstu. Tehnička stabilnost i sigurnost, odgovarajući mehanizmi nadzora, jesu li podaci sigurno pospremljeni, gdje su pospremljeni, jesu li aktivne mjere za njihovu zaštitu. Odgovornost, dakle, tko je odgovoran za stalno praćenje rezultata, kako se ocjenjuje učinkovitost i utjecaj tog sustava, i tko je odgovoran za konačne odluke u takvom sustavu. Dakle, različite razine. Ja vjerujem da sva ova pitanja koja sam prošla sa vama iz smjernica, kao i oni kriteriji za vrednovanje, mogu vam pomoći kad sljedeći put odlučite isprobati neki sustav umjetne inteligencije, neku aplikaciju zajedno sa vašim učenicima, da donesete odluku je li odgovarajući za vaš kontekst ili nije. I naravno, možete li stajati iza odluke takvog sustava ili ne može. A sad vas vodim u jedan od sustava umjetne inteligencije. Ispričavam se, ali ja ove slajdove imam isključivo na engleskom jeziku, zato što se radi o predavanju koje sam držala za švicarsku agenciju Eduka. Pa recimo,
pandan našem Carnetu, najlakše rečeno. Oni vode brigu o digitalnim aspektima obrazovanja, a između ostalog njihova ovogodišnja, to jest lanjska konferencija, bila je posvećena umjetnoj inteligenciji u obrazovanju i odlučili su kao dio te konferencije napraviti odnosno iskoristiti sustav umjetne inteligencije za praćenje snimke predavanja. Dakle, sustav umjetne inteligencije je dobio snimku mojeg predavanja na engleskom jeziku. Oni su isplanirali koji će se alati koristiti. Dakle, ovaj eksperiment koji je poprilično dobro opisan, pa ako vas zanima možete posjetiti ove stranice i istražiti kako su isplanirali eksperiment. Prije svega su mene pitali A. Dopuštam li snimanje? B. Dopuštam li da se snimka koristi za ovaj sustav umjetne inteligencije? Sam rekla da, zašto ne? U ovom slučaju zapravo rizik za mene nije bio veliki i zaista me zanimalo što će taj sustav umjetne inteligencije, kako će sažeti moje predavanje. Pa sad sažetak izgleda ovako. Najprije žuti dijelovi. Žuti dijelovi su onako zanimljivi. Jesam pričala o tome, ali je zanimljivo što je sam sustav odabrao kao zanimljive aspekte da uključi u sažetak. Radilo se o 30 minuta predavanja. Dakle, prva stvar, pokupio je moju priču o skupljanju gljiva, s kojim sam se ja našalila i pokušala sudionicima prodati priču kako sam baš ja ekspert za različite gljive. Nabacivala sam neke engleske, talijanske, njemačke nazive gljiva, kao ja znam svašta o tome. To je bila šala na početku, dakle, ne baš vrlo bitan dio predavanja i sva sreća sudionici zapravo nisu progutali priču jer se sa mnom i branjem gljiva ne bi baš dobro proveli, a o gljivama pojma nema. Druga zanimljiva stvar je da je sustav pokupio imena alata, digitalnih alata koje sam koristila. To obično kažu take one to know one. Dakle, jedan digitalni alat prepoznaje svoje pandane tijekom predavanja, što naravno uopće nije bila bitna informacija, ali eto, pokupio je i Padlet i Microsoft Designer, pokupio je i Lego i doktora Who. Dakle, sve šaljive elemente je poprilično dobro pokupio. Onda su tu neki elementi kao predictions may not always be accurate or fair, pa onda balance between student obligation, teacher responsibility, pa onda highlighting keywords, nešto od toga spomenuto, zanimljivo što je pokupio. No, ono što je gadno su crveni dijelovi. Crveni dijelovi su potpuno krivi. Dakle, ovaj prvi crveni dio kaže da EU AI Act, dakle da Act o umjetnoj inteligenciji iskorištava slabosti sudionika. Ona ne, zapravo štiti sve korisnike, sve sudionike i kaže allow emotion monitoring. Vidjeli ste da sam ja malo prije pokazala da je to jedna od potpuno zabranjenih praksi upotrebe sustava umjetnih inteligencije. Dakle, sažetak je kompletno suprotno zapisao. Ispričavam se. Kroz moju priču ste zapravo mogli čuti da ja baš kad govorim o primjenama tehnologije, govorim o primjerenom, odgovornom, sigurnom korištenju tehnologije. Dakle, rečenicu emphasizing technology supporting learning outcomes je nešto što ja nikad ne govorim. Dakle, da, ja sam pričala o learning outcomes, ali ne da je tehnologija vrlo bitan, važan čimbenik koji će nam olakšati usvajanje odgojno-obrazovnih ishoda. Ne baš. Sad ovaj donji dio kaže the speaker criticized colleagues for providing false information. Dakle, sustav je čuo da sam ja rekla da moje kolegice, dakle učitelji, učiteljice, nastavnice, meni daju potpuno lažne informacije. Ne, ja sam rekla upravo ono što je Nikolina spominjala u primjeru, da sustavi umjetne inteligencije mogu dati kompletno lažne informacije. Dakle, ne kolege, nego umjetna inteligencija. Isto tako, definitivno ja nisam osoba koja advocating for outsourcing tasks to AI, zapravo najčešće govorim upravo suprotno. Dakle, ako želite i ako namjeravate neke od svojih poslova prenijeti, outsourcati na umjetnu inteligenciju, dobro promislite o tome. Ja definitivno neću zagovarati takav posao.
Dakle, ono što nam ovaj sažetak govori je da koji god alat koristite, morate biti jako oprezni. Morate kritičko promišljanje i vrednovanje dići na maksimalnu razinu, jer niti jedan od tih sustava još uvijek nije dovoljno pouzdan. Dakle, ovo se radilo o eksperimentu koji je napravljen upravo u cilju, ok, ajmo vidjeti, napravili smo dobru podlogu, dobro smo posložili alate, imamo predavanja, idemo vidjeti koji će biti rezultati. A ono što mene veseli je da zapravo takve eksperimenti prethode pravim primjenama sustava, tako da ako koristite neke od sustava umjetne inteligencije koji vam daju sažetke, lektire možda, ili nekih opsežnih dokumenata, ipak uključite vlastiti mozak i pročitajte dokumente kako ne biste zapravo završili sa potpuno krivim informacijama koje nisu uopće u tim dokumentima. Uz ovo što sam vam do sada spominjala, vjerujem da je dobro spomenuti još jedan od dokumenta koji imamo na engleskom jeziku, također kao rezultat European Digital Education Huba, radna skupina u kojoj sam vodila prije sad već 1.5 godina. Imate objavljen na engleskom jeziku AI report sa ovih 7 poglavlja. Upravo sad završava sa radom druga radna skupina također na temu AI. Ovaj put smo se bavili sa explainability. Izvještaj te radne skupine će, vjerujem, biti objavljen za kojih mjesec dana, pa ćemo vam ga naknadno podijeliti. Ok, sad je posao za vas. Dakle, imate Mentikom, kod je 14409150 i na toj stranici vas očekuje jedna mreža sa različitih 6 kompetencija, samo 6 sam uzela za primjer ovaj put. Dakle, slušali ste Nikolinine primjere, promišljali ste o etičkim izazovima, slušali ste moje primjere o smjernicama, o regulativi, zakonodavstvu, ali isto tako nekoliko primjera. Pa sad procijenite nakon ovog predavanja kakve su vaše kompetencije za etičku uporabu sustava umjetne inteligencije. Jedna od kompetencije kaže promicanje i preporučivanje etike kao jednog od temeljnih stupova pri uvođenju sustava umjetne inteligencije u obrazovanju. Druga kaže objašnjavanje kako se etička načela i vrijednosti razmatraju i pregovaraju u suradničkom stvaranju obrazovnih prakse koje koriste umjetnu inteligenciju i podatke. Imate skalu od 0 do 5, pa procijenite gdje vi sebe vidite na toj skali za svaku od spomenutih kompetencija. Treću sam spomenula aktivno pridonošenje poboljšanju sustava umjetne inteligencije, prijavljivanjem pogrešaka, rizika, pristranosti, pogrešnih predodžbi u podacima ili rezultatima. Zatim usporedba etičkih načela ugrađenih u alate sa etičkim načelima koje učitelji implementiraju u nastavni proces. Ja obično kažem, do sad se u različitim okvirima i nizovima kompetencije nisu spominjala tako jasno etička načela, jer ih mi imamo ugrađeno u svoj profesionalni razvoj, u svoje obrazovanje. Dakle, etika je dio našeg profesionalnog ponašanja. Pa alati umjetne inteligencije to nemaju ugrađeno u sebe, bar ne tako kao što imaju učitelji i nastavnici. Zatim prepoznavanje visokorizičnih slučajeva upotrebe umjetne inteligencije prema sad AI Actu ili nekim od nacionalnih propisa. Zagovaranje etičke upotrebe sustava umjetne inteligencije, aktivno sudjelovanje u razvoju etički smislenijih ekosustava u području obrazovanja. Evo, ja vidim da su neke od vaših odgovora počeli pristizati, pa ću se ja prebaciti onda na sljedeći. Evo, nadam se da sad vidite moj zaslon. Ok, hvala Nikolina. I nismo tako loši.
pa eto, nekako bi se provukli kroz ocjenjivanje naših etičkih kompetencija. Da vidimo, najlošije to opravlja se na očigled. Dakle, objašnjavanje kako se načela i vrijednosti razmatraju i pregovaraju suradničkom. To je ono, kad razgovarate sa onima koji su proizveli, osmislili takve sustave, objašnjavate im, ali to se tako ne može raditi u školi, tako ne može biti sa učenicima, morate promijeniti i napraviti na drugačiji način. A zagovaranje etičke upotrebe, pa tu biste trebali biti poprilično dobri, zato što upotreba tih sustava u obrazovanju ovisi o vama. Kao što rekao, vi ćete biti osobe koje odgovaraju za rezultate i primjenu, tako da zagovaranje etičke upotrebe bi trebalo biti isto tako i vaša misija. Zatim imamo promicanje i preporučivanje etike kao jednog od temeljnih stupova, isto. Aktivno pridonošenje poboljšanja sustava, ok, bar smo dobri sa usporedbom etičkih načela ugrađenih u alat sa našim etičkim načelima. Mislim da mogu pretpostaviti da kažem, ok, mi ipak znamo raditi svoj posao, ajmo malo naučiti umjetnu inteligenciju da radi onako kako treba u sustavu obrazovanja. Prepoznavanje visokorizičnih slučajeva, pa eto, drago mi je da smo nas dvije večeras doprinijeli tom prepoznavanju visokorizičnih slučajeva i da zapravo prije nego što li dođete u napast, primijenite nekih od tih sustavi, pa kad mislite, nešto toga je možda zakonom zabranjeno ili nešto od toga je zaista veliki rizik i moramo napraviti kompletnu procjenu prije nego što upotrijebimo takve sustave. Evo, ja se vraćam natrag u prezentaciju. Moj dobar glas definitivno odlučio otići danas. Ok, vidite slajd sa kompetencijama, dobro. Dakle, situacija je i dalje ostala isto onakva, raspon razina usvojenosti etičkih kompetencija između 3 i 3,4. I nije to tako loše. Imamo još vremena naučiti podosta o umjetnoj inteligenciji. Za kraj, moja poruka, naša poruka da samo zato što nešto možemo napraviti pomoću sustava umjetne inteligencije, ne znači da pod svaku cijenu i u svakoj prilici zaista to moramo i trebamo napraviti. Nikolina, što ćeš nam ti reći za kraj još? Ja ću pozdraviti sve koji su došli i zaista mislim da smo stvarno svašta naučili o umjetnoj inteligenciji, etičkim izazovima. Hvala svima na vrlo aktivnom sudjelovanju. Lidija, ja svaki puta kad te slušam također naučim nešto novo. Super mi je ovaj eksperiment švicarski. Hvala Nikolina, i meni su primjeri koji si predstavila zaista bili zanimljivi i vrlo životni, pokazuju praksu koja je naša svakodnevna. Za sve one koji su se pitali hoće li biti potvrde za predavanje, bit će ako ispunite do kraja evaluaciju i ostavite svoje podatke koji su na odgovarajući način zaštićeni u ovom kontekstu. Ovaj webinar dio je aktivnosti koja Udruga Suradnici u učenju provodi na području upotrebe umjetne inteligencije u obrazovanju. Sljedeći mjesec ćemo imati još jedno predavanje koje će govoriti o konkretnim primjerima i aktivnostima za učenike sa korištenjem različitih aplikacija umjetne inteligencije, pa vas pozivamo da nas i tada posjetite. A sve snimke ovih webinara kao i priručnik na koji smo jako ponosni o umjetnoj inteligenciji u obrazovanju možete pronaći na našim mrežnim stranicama ucitelji.hr, standardna adresa. I ja bi još ovaj put u kontekstu približavanja danu sigurnijem internetu pozvala vas da se javite na naš natječaj za video isječke koje učenici izrađuju i pokazuju na koji način oni čine internet boljim mjestom za sve, a naravno možemo najaviti i našu uobičajenu tradicionalnu konferenciju povodom Dana sigurnijeg interneta 11. veljače, te prateću potragu za boljim internetom za učenike i učitelje i naravno tematskim brojem Pogleda kroz prozor. Poziv uskoro otvaramo i očekujemo da tijekom veljače i vi napravite neke aktivnosti kako bi internet bio sigurniji i bolje mjesto.
Hvala još jednom, pridružujem se Nikolininim pozdravima i vidimo se sljedeći mjesec. Hvala na aktivnom sudjelovanju. Doviđenja. Doviđenja.